Gledaj, hvala Isus, naš dragi Bog Isus Krist, znači na glas Bog koji se utjelovio da ispuni svoj plan, jel Božji plan, da ljudi ovi dole na ovome svijetu, ovome svjetovnom koji su u velikom grijehu svi, da im da jel, ljudima nama nadu za spas ko hoće spas i da progledaju ljude, neće ljudi da progledaju, znate, to se mora reći otvoreno. Neće ljudi da progledaju i tako hoće da budu slijepi i tako, eto. Znači, Biblija je sveta knjiga, Božja riječ, knjiga nad knjigama, sveto trojstvo, jel tako? Otajstvo, misterija, ali istina. Znači, biblijski Bog, živi Bog je jedini Bog, jedini pravi Bog, ostali bogovi. Znate, su mrtvi bogovi i tako, znate. Biblijski Bog je jedina istina. Kažem, ponovit ću, utjelovio se, treba čitati Bibliju, sve što je izvan Biblije, znate, sve što se postupa, kako, znači, sve što se postupa, onako kontra što piše u Bibliji, to nije dobro, znate, puno i kršćana tako rade, kontra Biblije i to nije dobro, znate, privrženi su ovome svjetovno, materijalnom i tako, i nema tu prave vjere, istinske vjere, samo neka religioznost i tako, eto. Evo vidite, opet Međugorje, neki mali mini serijal u Međugorje, moram snimiti to jednostavno tamo. Eto, ja moram reći otvoreno, nema smisla više. Uopće to, eto vidite naslov. Da li je Međugorje više svjetovno i materijalno nego duhovno mjesto? Pa naravno da je više svjetovno i materijalno nego duhovno mjesto, nismo slijepi. I oni ljudi koji idu na hodočašće to vide, pa i može se vidjeti puno video zapisa i fotografija i članaka da je tu, znači, naravno, više svjetovno i materijalno nego duhovno mjesto, da to može reći ko šta hoće. Čem se radi tu, pa evo, imaju podaci na internetu godišnje, jel? Kaže, kako se popularno kaže, turista dođe, što vjernika, ali i što turista, oko milijon ljudi godišnje, znate, pa ste milijon ljudi godišnje, kad prođe kroz jedno mjesto malo, to nije malo broj, znate, milijon ljudi, nisu sve vjernice, znate, tu imate ljudi koji su ateisti i koji su pripadnici, jel, neki drugi religija i tako, ne idu tu svi samo iz vjere, nego idu inako iz turizma čisto i a u biti to je vjerski turizam. Pa evo, sada se posjetimo što je bio turizam. Turizam, kratka definicija. Turizam znači kada ljudi radi odmora i rekreacije, putuju, posjećuju i borave u nekom mjestu. Znači, borave u nekom mjestu. Kraće ili duže vrijeme, ali borave, znate, nemaju tu stalno prebivalište, nego odu. Dođu na tu destinaciju, jel? Primjer, turističku Međugorje, budu neko vrijeme i onda se vrate kući u svoju državu. Ili odu na neku drugu turističku destinaciju i to je turizam, naravno, pa evo, Međugorje, a znate svi, nećemo sad uvijek, što je Međugorje, znate svi, ukazanje, poznato po ukazanju, jel, djevice Marije i to dugo traje, dugo, dugo, već više desetljeća, dugo i stalno ukazanja i stalno poruke, jel, sad. Pa ste čitajte Bibliju, pa ste Božja, je to volja, evo ponavlja svaki video. Nije to kako ljudi misle, znate. Ajde. Ali dobro, evo kad je u pitanju, znači Međugorje turizam, jel šta se, evo ima, može se naravno vidjeti, evo i na fotografijama i video zapisima i kažem ponovit ću neko je vidio tu šta ima. Znači apartmani sa više zvjezdica, luksuzni apartmani, pa hoteli, jel sa više zvjezdica, pa restorani, pa trgovina, pa kafići i tako, to je sve veže se za turizam, jel? To su ti objekti, te uslužne djelatnosti, jel? U turizmu koje postoje i tako, eto, prođe malino ljudi. Znači, godišnje, jel, kroz Međugorje tamo, eto. I jedno kažu ljudi, ja nisam bio nikada, mi vidio sam neke fotografije. Ima apartmana, jel, balkoni na, znači apartmani luksuzni sa više zvjezdica, balkon, stol i onda na stolu ima slika. Primjer, kolač, kava,
svog neki vidi se sa balkona, jel, crkva. I tako, ja u Međugorje, ja tako, znate, ja sam šta, i to, jeste, pa nemojte me napadati, evo, ja kažem, Bog Isus Krist, treba ga prihvatiti, on je jedini spas, put istina i život. Znači, on je Bog, to nema dileme nikakve, evo, čitajte Bibliju, ko čita Bibliju zna, proučava da je Bog. I on je to jasno svojim čudima, Bog, jel, Isus pokazao da je Bog oproštao grijeh, istjerivao demone, dizao ljude iz mrtvi, to samo može Bog, znači Bog je. I svojim riječima i farizejima davao do znanja da je Bog. I znate, zato je smetao farizejima i tako i znate sve, ne moramo duljiti oko toga. I, evo, Međugorje stvarno svjetovno i materijalno, znači više nego duhovno mjesto. To sad ko će reći da nije tako, ja mislim da onda je, ne znam, osnove nečega, jel? Treba znati osnove nečega, jel? Ali tako je kako je, kažem, neka postoji, neki ljudi idu, znate, ali eto, mora se znati nešto i reći. Kaže opet, braćo u Kristu, nemojte me napadati. Evo, ja ću vam još pročitati iz Biblije, neke dijelove Biblije, knjiga na knjigama, apsolutna istina, Božja riječ. I druge istine nema osim Biblije i biblijskog Boga, znate. Bog Isus Hrist, on je istina. U to nema sumnje, pa evo. Idem pročitat neke, evo, iz Biblije. Stihove, pa evo, vidite, uvjerite se. Biblija, Novi Zavet, 1. Ivanova, poglavlje 2, stihovi od 15 do 17. Ne ljubite svijeta ni što je u svijetu. Ako tko ljubi svijet, nema u njemu ljubavi očeve. Jer što je god svjetovno požuda tijela i požuda očiju i oholo života, nije od oca nego od svijeta. Svijet prolazi požuda njegova, a tko čini volju Božju, ostaje do vijeka. Eto jasno, svijet prolazi svjetovno, prolazi materijalno, prolazi, šta li je Međugorje nego svjetovno i materijalno, već sam rekao. Nabrojio sam da je to turizam i vidite, požuda tijela, požuda očiju, čem se radi sad tu, požuda tijela, požuda očiju, gledate nešto, neku ljepotu, nešto što je svjetovno uzvišeno, materijalno, prelijepo, uređeno, sve, to vam je požuda očiju spada, požuda tijela isto uživa, to vam je svjetovnom, turisti dođu, tamo ima turista vjernika i onda naravno, jel, uživa tamo apartman, pa jela, pa piće, pa ovo, pa ono i tako, i eto sad, eto, znate o čem pričam, eto, toliko dragi gledatelji, nemam šta duljiti. Više, rečite vi svoje mišljenje, naravno, kritika je uvijek poželjna, možete kritizirati, ali ako ne bude u to provokacija, kritizirajte, dajte argumente. Ako mislite, jel, da ja nisam u pravu, ja neću vam nikoga cenzurirati, ko je protiv mene i što ja kažem, ne kaže, ali nek bude u standu, znači, sa standardima ili YouTube zajednice. Po pravilima ne bude provokacija ili teške riječi nešto. Stavite argument iz Biblije, iz nečega i da ja griješim. Navedite gotovo, kažem. Ko mene nema cenzure. Cenzura nije dobra, znate. To je kad je cenzura, vi nešto blokirate, nečije mišljenje. To je totalitarizam, znate. To nije dobro. Pa naravno, ako će neko sad vrijeđati i provocirati nešto je drugo, to nema argumenta, to je provokacija, to je nešto drugo, to treba blokirati, ali kažem, kritika vaša i reći da ja nisam u pravu s argumentima dokažete je gotovo. I tako su naravno komentari ovaj poželjni, pa ne valja ni jedno umlje, znate. Kad neko radi neko jedno umlje i ne da nekome drugom njegovo mišljenje s argumentima, to je jedno umlje, totalitarizam i cenzura i to nije dobro, to znate. O čem pričam, svjesni ste. Toliko, još jednom lijep pozdrav.